Prva, ova, velika pruga, velika. Grosse bitere. Ok, tipa, kaste, dobro. Stisni Bero. 3, 4. To je to. Ponudili smo jasnu alternativu, jasan smjer i jasnu viziju u budućnosti. Jeste izmjerili temperaturu, jeste se sjetili koja je kemijska? Kemijska je tu, a i temperatura je izmjerena. Koliko je? 36,7. Kako su očekivanja od cijelog ovog današnjeg dana, procesa, glasovanja, rezultata, na kraju kraja što su? Očekujemo pobjedu. Napravili smo sve što smo mogli. Građanima smo, kao što sam rekao, ponudili jasnu viziju hrvatske budućnosti, jasnu alternativu, jasne promjene za novi početak Hrvatske i sve na građanima naše zemlje. Zato ih još jednom pozivam da izađu. Jednostavno, kako ne bi neko drugi odlučivo umjesto njih. Sad, kad ovako na prvu gledate proteklu kampanju, je li ima nešto što biste promijenili, nešto drugačije napravili? Iskreno ne. Napravili smo baš sve što smo mogli. Prema tome, sve je na vama. Hvala vam lijepo. Hvala.